Anđelka Pejaković iz Ministarstva poljoprivrede i to za područje Zagrebačke županije, tako smo podijeljeni u Ministarstvu poljoprivrede. Pa mi smo na ovaj sajam došli skupa s proizvođačima iz razloga što smo pokrenuli jedan projekt, odnosno Zagrebačka županija je pokrenula projekt u koji je uključila i nas iz Ministarstva poljoprivrede, a to je povećanje ekološke proizvodnje u Zagrebačkoj županiji, odnosno dostizanje 100% ekološke proizvodnje 2030. godine. Mi smo potrebni njima kao suport, kao stručna služba koja će u konačnici educirati te proizvođače na svom području o ekološkoj proizvodnji, o načinu proizvodnje, o zakonodavstvu, znači onom o čemu oni možda nedovoljno znaju. E sad, mi smo isto došli, mi smo skupa sa Zagrebačkom županijom u tom dijelu da se i mi educiramo. Naime, nisu ni naša znanja ni vještine na tom nivou dovoljno visokom da bi mogli educirati proizvođače, jer imamo mi proizvođača koji već godinama su u ekološkoj, znači da je njihovo znanje veće od našeg znanja, pa moramo se educirati od kolega koji su, vidimo, u Gradišću jako na visokoj razini i jako dugo godina se time bave, što znači da znaju puno, puno više od nas. A mi smo u samim počecima, to će još može i Daniel reći, Zagrebačke županije. U cijeloj Hrvatskoj smo negdje na oko, mislim, 5% ekološke proizvodnje. To je naraslo u zadnjih par godina, bili smo negdje na ispod 2%, možda prije 5 godina. Tako da pokušavamo dostići, ajmo reći, nekakvu proizvodnju. Sad koliko će nam godina trebati i koliko ćemo uspjeti, nadamo se najboljem i postavite visoke granice da bi dostigli nešto. Ako su vam granice male, onda ćete ispod granica, ste onda nemate ništa. Tako da evo, nadamo se nekakvom povećanju značajnom. A ostaje još onaj dio educiranja potrošača koji mi kao savjetodavci, ajmo reći, nismo niti započeli i ne znamo niti da li je to naša uloga ili je to uloga nekog drugoga, da se oni educiraju šta znači ekološka hrana, zašto je trebaju koristiti, da li mogu koristiti, kako je prepoznati, sve ostalo.